među njima i Pume, ljudi koji su u ratu od prvog dana, koji su branili da bi kasnije oni drugi, odnosno oni isti, imali što oslobađati. Naš zadatak je, naša moralna obaveza, da ih sačuvamo od jezeni štavila, od zabrava. Čovjek umire dva puta. Što sam stariji, to više osjećam. Prvi put kad umre. Biološki, medicinski, patološki. Drugi put kad se više nitko ne sjeća. Ljudi o kojima danas govorimo su divovi, stvarni i figurativni, na čijim ramenima stoje i današnji hrvatski vojnici, a u jednom prenesenom značenju i cijela Hrvatska. Vrijeme u kojem se to događalo je bilo ludo vrijeme, teško vrijeme. Ne ludo zabavno, nego ludo mučno. Bilo drukčije od današnjeg vremena, koje je možda i opasnije od onog vremena. Opasnije za svijet. Ali ono vrijeme je bilo opasno i potencijalno krajnje pogibeno za Hrvatsku. Pomagao nije nitko. Odmagali jesu ili su bili ravnodušni. Za svaki metak, za svaki centimetar prostora Hrvatska se morala izboriti sama. Sve što je Hrvatska dobila, platila je masno, trostruko, sa velikom kamatom, tako da su se naplatila barem trojica ili četvorica posrednika i trgovaca. I to je stanje u kojem se danas nalazimo. Vjerujem da bi oni koji su nestali, 92. konkretno iz ove slavne varaždinske brigade, koja je kao malo koja u glavima hrvatskih ljudi asocirana sa gradom iz kojeg potječe, 7. jednako Varaždin. Jer takvi su bili 91. godine. Ne možeš ne biti zadovoljan činjenicom da je zemlja ostvarena, obranjena, da nije obeščašćena, mada je bila na rubu beščašća, ali ne našom krivnjom, da se izvukla, izglisirala iz tog gliba i da danas živi uglavnom normalno. Prema nikome zlobno, prema svakome otvoreno i pošteno, ali sa punom svješću šta je naše, šta nam pripada i za to ćemo se boriti. Još jednom, vječna slava i sjećanje ljudima za koje ne smijemo dopustiti mi, a nakon toga naših čeri i sinovi i njihovih čeri i sinovi, da padnu u zaborav, da ih prekrije ono čega se svaki čovjek boji najviše. A to je ništavilo, jeza ništavila i zaborav. Kada te to prekrije, više te nema. Gdje je naš interes? Kako da zaštitimo taj mali broj života i glava koji imamo? Našu imovinu, sve ono što je stvarano i što je branjeno i što nije palo s neba i što je ponoviću plaćeno u skupu posredničku cijenu. Nitko u Europi koji je dogurao od ovog statusa koji Hrvatska sada ima nije ni približno imao tako skupu nabavu i tako skupu distribuciju.